A možete samo prekomentirati što je slučaj Konga? Mogu. Mogu. Da. Pa, ja nemam nikakva, dakle jedna od osam osoba je naš vijećnik. Ja nemam nikakva saznanja osim isto onog što i vi imate iz medija. Međutim, mislim da treba podcrtati dvije stvari koje ovaj slučaj pokazuje. Prvo, ti ljudi su imali pravomoćnu odluku Hrvatskog suda o posvojenju i dokumente izdane od MUP-a. Od MUP-a. Dakle, putne isprave, potvrdu o državljanstvu za tu djecu itd. Čini se da su oni imali naravno svakog razloga vjerovati da je sve u redu, jer su imali sve papire koje su trebali imati od strane Hrvatske države. Međutim, evidentno je da jest problem ponovno u sustavu i da će trebati vrlo vjerojatno unaprijediti zakonodavni okvir i koje institucije sve sudjeluju u postupku provjere dokumentacije o posvojenju kada se radi o međunarodnom posvojenju. Što se drugih stvari tiče, kažem, nemam nikakvih dodatnih informacija, ali evo ja bih s ovog mjesta pozvala na jednu stvar. Djeca koja su trebala biti posvojena u ovom trenutku su hrvatski državljani. Oni nisu jedina djeca posvojena iz Konga u Hrvatskoj. U Hrvatskoj postoje djeca koja su već istim tim sustavom bila posvajana. I zato zaista molim sve političke aktere da se ne spuštaju u živo blato gdje koriste situaciju te djece i posvojenja, pazite, za međusobne političke obračune. Ja zbilja mislim da je to novo političko dno u Hrvatskoj. Jer poruke koje oni šalju vide djeca koja žive u Hrvatskoj, hrvatski su državljani i posvojena su iz Konga ili neke druge afričke zemlje. I to ne može biti dobro. I evo molim i medije da zaista imaju to na umu i kad izvještavaju o tome. Jer postoje djeca u Hrvatskoj koja su posvojena na isti način. I o ovome se treba komunicirati na onaj način o kojem stalno govori pravobraniteljica za djecu, a to je da se čuva dignitet, dostojanstvo i dobrobit djeteta. Ja? Ajmo uvijek polaziti od toga. A oni politički akteri koji tu situaciju koriste za politički obračun, kažem vam, to je za mene novo dno u Hrvatskoj. Novo dno. A Bog zna da smo vidjeli puno dna. Hvala.